koji ima je Hasan Kjafija kao kadija, kao mislilac, kao filozof, kao, rekli bismo to današnjim rječnikom, angažirani mislilac koji je svojim perom, pa onda kadijskom službom, odnosno zakonom, a kasnije i vojničkom službom pokušavao ukazati na devijacije koje se počele pojavljivati tada u Osmanskom carstvu i ukazivati na načine liječenja, prevazilaženja tih devijacija i ispravljanja tih grešaka koje su se pojavljivale u društvu njegovog vremena. Mudra riječ. Ne gledaj na vladara, nego na njegova ministra, pa ćeš znati ko vlada. U ovoj Međmuji je ispisan, rekao sam, prvi koncept njegovog prvog dijela prvenca njegovog, a to je Lafzu Čelebi, odnosno njegova risala kojom govori o izrazu Čelebi koji u njegovo vrijeme se počinje upotrebljavati za sve one koji su na određen način imali neku društvenu poziciju. Taj se termin devalvira njegovo značenje jer je njegovo prvotno značenje da se upotrebljavao samo uz imena onih koji su bili obrazovani i bogobojazni. Posebnu snagu Hasan Kjafije Pruščaka dijela daje činjenica da je on bio praktičar. Sve to što je pisao u svojim naučnim dijelima, on je svjedočio svojim životom i svojim radom. Tako iz oblasti akajda on je napisao tri najznačajnija dijela koja su odigrala veliku ulogu u osvješćavanju muslimana ovih prostora po tom pitanju, pogotovo u odbrani ehlesunetskog tumačenja islamskog vjerovanja koje je bilo izloženo i tada nasrtajima raznih sekti, utjecajima raznih dogmi i ideologija. I u tom pogledu je on jedan također od najvećih naših predstavnika iz te oblasti. Njegovo najpoznatije djelo iz Akajda je svakako Ravdatul Džennat, džennetske bašće ili rajske bašće, kako će reći neki prevodioci. Djelo u kome je on kao profesor u medresi, u tadašnjim školama, napisao iz razloga što je ustanovio da su djela koja se izučavala iz oblasti Akajda u to doba bila neprimjerena uzrastu, nivou, intelektualnim sposobnostima učenika koji su tada studirali, odnosno učili u medresama, i odlučio da napiše dijelo u kome će suštinu, srž svih tih tada izučavanih dijela sakupiti na jedno mjesto i dati svoj vesel komentar kojim će olakšati, pojasniti određene stvari i olakšati studentima, učenicima tada da shvate tako počesto teška, teološka, ponekad je filozofska pitanja koja se izučavala iz predmet akaid, islamsko vjerovanje u to doba. To djelo Džennetske bašće je imalo veliki odjek i on je odlučio da napiše komentar. Odnosno, bio je izložen, hajmo reći, pritisku. Dakle, mnogi ugledni ljudi tog vremena, njegovi učenici također, poznanici su tražili od njega da to djelo proširi, da ga prokomentariše, i on piše, što je rijetkost inače u akaidskim djelima, da autor jednog poznatog djela sam piše svoj sopstveni komentar na isto djelo. Međutim, i to je bila praksa nekada ili pojedinih od poznatih alima prije njega, tako da je on pristupio tom zadatku i napisao Ezharu Revodat, Šerh Revodat al-Džennat, dakle, cvjetovi džennetskih bašći. Dijelo u kome je proširio i još više pojasnio samo poimanje akaida kao nauke, kao znanosti, ilmul kelama, također, dakle, apologetike, koja je predmet izučavanja iz ove oblasti, i dao akcenat u svojoj definiciji akaida, da akaid ima za cilj da prouzrokuje dobro djelo, da se čovjek na osnovu izučavanja akaida prije svega obogati spoznajom svevišnjeg gospodara Allaha Đelešanuhu, koja će prouzrokovati njegovo ponašanje, lijepo ponašanje, činjenje dobrih dijela, kako bi postao opće koristan član zajednice u kojoj živi. Drugi rukopis na koji ovdje želim skrenuti pažnju jeste, ne baš u nekom najboljem stanju, ali vrlo interesantan,
nastao je 15. godina nakon Pruščakove smrti. Riječ je o komentaru njegovog poznatog teološkog dijela Dženetske bašče ili Raudatul Dženat. Ovo se dijelo zove Ezharu Raudat Šer Raudatul Dženat. Zašto je ono interesantno? Zato što jedno od najstarijih koje je sačuvano na našim prostorima, rekao, pisano je 15. godina nakon njegove smrti, ali njegov putešestvenje, njegova historija je vrlo interesantna. Ovo dijelo je prije 10 godina došlo, odnosno poklonjeno, uvakufljeno od porodice Đumišić iz Banje Luke. Uvakufile su ga 3 sestre. Zašto ovo napominje? Zato što je 1992. godine ova porodica, ove 3 sestre koje se nisu udavale, koje nisu imale svoje porodice, a koje su pripadale begovskoj porodici u Banjoj Luci, u jednu jastučnicu upakovale ove knjige i ove dokumente, među njima i ovaj vrlo važan prijepis, najstariji prijepis kod nas Pruščakovog dijela, i on je sa njima išao u izbjeglištvo, išao je van Bosne. Od cijele svoje pokretne imovine, one su imale toliku svijest da upakuju samo knjige i dokumente, nosili su i u Hrvatsku i sve kuda je ta izbjeglička sudbina vodila, i onda su se vratile i ponovo sa sobom donijele te knjige u Bosnu da bi nas ovdje obavijestili i uvakufili za potrebe ove biblioteke. I treće njegovo dijelo, također vrlo značajno i koje je imalo i takako velikog utjecaja na regioni šire, jer su, interesantno je, njegova dijela iz Akaida na arapskom jeziku bila smještena u raznim bibliotekama diljem svijeta. U arapskom svijetu je poznat kao akaidolog i njegova dijela su bila priznata i izučavana podjednako, dakle u arapskom dijelu islamskog svijeta, ne samo na našim krajevima ovdje. To dijelo se zove Svjetlost istinske spoznaje o temeljima vjeri. Predstavlja komentar Tahavijeve poslanice Zakajda. Tahavijeva poslanice Zakajda je jedno od najčuvenijih i najrasprostranjenijih dijela iz oblasti Akaida, islamskog vjerovanja, koje se izučavalo u to doba i dan danas se izučava i nije prevaziđeno, naravno. Doživjelo je puno izdanja, puno komentara, i onda je Hasan Kafija Pruščak opet i u tom dijelu vidio da su mnogi od tih komentara ili predugi i puni ovih teoloških, polufilozofskih rasprava koje su preteške i koje su počesto i suvišne, tako da on piše jedan komentar srednje veličine u kojeg je uvrstio otprilike najvažnije po njemu i najbitnije što su sadržavali i jedni i drugi poznati komentari Tahavijeve poslanice do tada. Nakon toga Hasan Kafija Pruščak je postavljen za, kako kaže, muftiju u nekim mjestima pored Prusa. Poslije završenog mandata, zbog nereda koji se je proširio po zemlji, vratio se u svoj rodni grad i tu se posvetio pisanju dijela. U to vrijeme napisao je i svoje najpoznatije dijelo, čuveno dijelo iz politike, etike ili historije, zavisno koji ga učenjaci izučavaju, a to je Usulul Hikem fi Nizam el-Alem. Kada je završio to dijelo, desilo se da je baš te 1596. godine sultan Mehmed III. Krenuo sa ogromnom vojskom protiv Ugarske. U jesen te godine i Hasan Kafija Pruščak zajedno sa svojim pruščacima pridružio se sultanovoj vojsci. Nakon osvojenja Egera te godine, Hasan Kafija je iskoristio priliku i predao to svoje djelo sultanovim velikodostojnicima, koji su mu predložili da ga prevede na osmanski jezik kako bi bilo dostupno sultanu. On se uistinu te godine vratio u Prusac, preveo to djelo i protumačio ga na osmanskom jeziku, a zatim se sljedeće 1597. godine uputio u Istanbul, gdje je djelo predato sultanu, koji ga je jako lijepo primio i darovao našeg velikog Pruščaka. Povučen u samoću Ahisarske tekije, u osami jednog ćošeta, sastavio sam, sročio i ispisao jednu poslanicu koja se odnosi na uređenje svijeta.
te je na blagoslovljenom i sretnom pohodu predstavio istaknutim učenjacima iz sultanove blizine, uglednim i časnim vezirima divana. Svi su je prihvatili i odobrili, hvalili i prehvalili, te mi predložiše da je prevedem i prokomentarišem na turskom jeziku. Znamo da je objavio 17 radova, ali najuticajniji njegov rad je u stvari djelo Usulul Hikam fi Nizamul Alem. I to djelo ne samo da je došlo do interesa ovdje unutar Bosne i Hercegovine, nego čak u inostranstvu. On je to djelo objavio 1596. godine. Lično ga je napisao na arapskom jeziku, jer je arapski jezik bio jezik islamske teologije, da bi šire javnosti u tadašnjem Osmanskom carstvu se moglo upoznati sa sadržajem tog dijela. On je to preveo godinu dana kasnije i na osmansko-turski jezik i to je predočio sviti sultana Mehmeda III. I vrlo brzo nakon toga imamo francuskog orientalistu Garcin de Tassy, koji boravi u Stambolu i otkriva to njegovo dijelo, zainteresira se za sadržaj tog dijela i za samog Hasana Kjafiju Pruščaka, prevodi to dijelo na francuski jezik i objavljuje prijevod u časopisu, u akademskom časopisu Journal Asiatique pod naslovom Principe de sagesse touchant l'art de gouverner. Upravo u naslov, znači prijevod tog dijela na francuski jezik. I to je 1824. godine. Nakon francuskog orientaliste imamo zainteresovanje i kod mađarskih naučnika. Ovaj puta se Imre Karacson susreće sa Pruščakom, sa istim tim dijelom i prevodi ga u mađarskom časopisu na mađarski jezik i time proširuje uticaj, odnosno čitateljstvo i na mađarski jezik. Nakon prevoda na mađarski jezik slijedi vrlo brzo i prevod, također zanimljivo, od jednog Mađara, Lajos Taloci, koji ga prevodi na njemački jezik u časopisu Archiv für die slavische Philologie. I ono što je zanimljivo u tim svim prevodima jeste ne samo da su to prijevodi, nego također imamo i komentare tih pojedinačnih orientalista koji u stvari govore o tom značaju, o recepciji, o percepciji Pruščaka na zapadu, koji u njemu vidi jednog vrlo vještog diplomate. Znači, time Pruščak već ulazi u sferu političke filozofije i političkog savjetnika sultana. Vrlo hrabro Pruščak kritizira čak osmansku vlast i vrlo mudro je kritizira i ukazuje, znači ukazuje krajem 16. stoljeća, ukazuje na to ukoliko Osmansko carstvo ne primijeni neke mjere da će doći do pada, do kolapsa Osmanskog carstva, što je u stvari i na kraju i došlo. Ono nakon prijevoda na njemački jezik imamo, onda tek slijedi prijevod na bosanski jezik od našeg uvaženog alima Safetbega Bašagića. I to će se desiti 1919. godine u glasniku Zemaljskog muzeja u Sarajevu. I otprilike 60 godina kasnije slijedi novi prijevod sa proširenim izdanjem, prijevod profesora Amira Ljubovića 1983. godine. Ono što je Institut za islamsku tradiciju Bošnjaka prepoznao sada 400 godine nakon smrti Hasan Kafije Pruščaka jeste da nam nedostaje prijevod na engleski. U međuvremenu je engleski jezik izrastao kao jezik nauke i mi smo preveli to djelo i na engleski jezik, znači Temelji mudrosti o rođenju svijeta, sad imamo i u prijevodu na engleski jezik. I također smo preveli to na turski jezik.
kao što je bilo poznato u to doba, kadije su bile postavljane 2 godine. Međutim, sultan je našem Hasanu Kjafiji Pruščaku podario prusački kadilik u doživotnu mirovinu, a uz to mu je dao i veliki dio novca kojeg je Hasan Kjafija Prušak iskoristio kako bi napravio svoje zadužbine u Prusu. Preko svojih dijela vezao je ovaj prostor sa istokom, jer koristi i komentira autore sa istoka, literaturu sa istoka, ali i povezao ovaj prostor sa zapadom koji je pokazao interes za njegovo djelo. Francuski, engleski, njemački, mađarski prijevodi njegovih djela svjedoče